Dobar vam dan i dobrodošli u još jednu epizodu popularnog seminara ili webinara Kava s Twinning ambasadorima. Današnja tema opet nas mami na istraživanja i putovanja i bit će teško ne odlutati na put, barem u mislima. Moje ime je Tomislav Pavlović i osim što sam i Twinning ambasador, radim u osnovnoj školi Ludina kao ravnatelj škole. Dobar dan i od mene. Ja sam Nataša Ljubić-Klemše, učiteljica sam, radim u prvoj osnovnoj školi Bjelovar i kao i Tomislav i Twinning sam ambasadorica. Da se podsjetimo, Kave s Twinning ambasadorima, ciklus su webinara u kojima govorimo o različitim aktualnim temama i specifičnostima rada u ovim izmijenjenim okolnostima. Nastojimo ući u srž problema s našim gostima, iskusnim odgojno-obrazovnim djelatnicima različitih profila. Oni će sa svojim konkretnim primjerima nastojati pomoći boljoj organizaciji nastave te dati primjenjive primjere koje ćete moći iskoristiti u svojem radu. Iskoristite priliku i postavljate pitanja tijekom izlaganja naših gostiju na koja odgovaramo na kraju. Evo, kao što možete vidjeti, tema današnjeg webinara, naše današnje kave, su i Twinning projekti u nastavi povijesti i geografije. Na početku vas pozivam da upišete svoje podatke u potpisnu listu kako bismo vam mogli dodijeliti potvrde iz EMA sustava. Nataša, mnogim je sudionicima i Twinning projekata nagrada sudjelovanje u Erasmus projektu koji iz tog nastane i putovanje koje slijedi, naravno. Ali samo putovanje i terenska nastava nekako su prirodni sami po sebi i za povijest i za geografiju. I Twinning projektima, s druge strane, je osnovno i suradničko učenje i projektni pristup poučavanju. Nešto što samo po sebi predstavlja smisleni put zapravo u svakom predmetu. Zar ne? Točno. U pravu si, naravno, ako tome još dodamo igrifikaciju i različite elemente igre koja je integrirana u učeničke aktivnosti, eto nam super prilike za e-twinning projekte kojima su teme integrirane u kurikul i koji projektnim pristupom potiču suradničko učenje. Ja bih rekla san svakog učitelja. E sad, kako to izgleda u praksi? Imat ćemo prilike danas čuti od naših dragih gošća. Prva gošća je kolegica Suzana Jagić iz osnovne škole Ivana Kukuljevića Sakcinskog iz Ivanca, a druga kolegica Maja Maček-Trešćec iz gimnazije Fran Galović iz Koprivnice. Evo, ja pozivam kolegicu Suzanu da nam se uključi mikrofonom i kamerom i ispriča nam o e-twinning projektima u nastavi povijesti. Vidimo se. Još ne. U redu? Još ne, evo, opet. Evo. Odlično, vidimo vas, kolegica Suzana, izvolite. Lijepi pozdrav svim dragim e-twinnerima koji su eto izdvojili danas svoje vrijeme koje vjerujem da nam je svima prebukirano i odlučili su nazočiti današnjem webinaru s temom e-twinning u nastavi povijesti. Moje ime je Suzana Jagić i učiteljica sam povijesti i geografije, iako sad duži niz godina radim samo nastavu povijesti. Radim u osnovnoj školi Ivana Kukuljevića Sakcinskog u Ivancu. Ivanec se nalazi u Varaždinskoj županiji i eto, mogu reći da u kontinuitetu bilježimo punih 182 godine rada i djelovanja. Za početak, kao što ste i sami rekli, htjela bih naglasiti važnost suradničkog učenja kao jedne strategije poučavanja tijekom koje učenje proizlazi iz zajedničkog suradničkog rada gdje smo mi učitelji mentori koji usmjeravamo učenike da samostalno otkrivaju nekakve nove sadržaje, da rade složene problemske zadatke
zadatke, odnosno da rade na projektima. Projektna nastava kao oblik nastave izuzetno je važna i ona obrađuje, znači, neke teme kroz različite aktivnosti u određenom vremenu gdje učenici potom dolaze do cilja. E-twinning platforma, kao što vidimo, je upravo pravo mjesto za provođenje takve projektne nastave. E-twinning projekti su, dakle, online projekti, besplatni su, ne iziskuju neka posebna materijalna sredstva, imaju fleksibilno vrijeme trajanja, a naše učenike potiču na toleranciju, na odgovoran pristup radu, aktivnostima, podjeli zadataka, te razvijaju niz kompetencija od kojih sam ja istakla komunikacijske, digitalne, socijalne i kulturalne kompetencije. Kada sam razmišljala koje e-twinning projekte predstaviti, onda mi je to malo i predstavljalo i izvjestan problem, budući da su projekti imali velik broj aktivnosti, te se to predstavljanje danas evo svelo na dva projekta. To su projekti Prehistoric Site i European Museums Tour, koji su u potpunosti bili implementirani u redovnu i dodatnu nastavu povijesti. Projekt Prehistoric Site, kao što vidimo iz ovoga slajda i prema posteru koji se ovdje nalazi, uključivao je veći broj zemalja i to, mogu reći, nama veoma zanimljivih zemalja od Rumunjske, Češke, Armenije, Litve, Bugarske, Srbije, Gruzije, koja nam je eto bila posebno zanimljiva. Provodili smo ga tijekom školske godine 2018. i 2019. i u konačnici taj projekt, kao što vidimo na dnu slajda, i rezultirao nacionalnom i europskom oznakom kvalitete. Naravno, ne radimo e-twinning projekte samo stoga da bi dobili oznake kvalitete, ali te oznake kvalitete zapravo su nekako točka na i cjelokupnog rada i učenika i nagrada isto tako nama učiteljima koji smo u tome mentori. Projektom Prehistoric Site ili prapovijesno nalazište željeli smo predstaviti prapovijesne lokalitete iz različitih europskih zemalja te tako proširiti općenito znanje o europskoj prapovijesti kroz uočavanje sličnosti i razlika u životu naših prapovijesnih predaka. U konačnici, projektom smo kod učenika, ja mislim, doista uspješno razvili svijest o zajedničkoj europskoj prošlosti i baštini, te je tako projekt imao i jednu višu europsku, dakle, dimenziju i doprinijeli smo u potpunosti razvoju europskog identiteta. Projekt smo pokrenuli kolega povjesničar iz Francuske i ja, koji je potom zbog nekih obiteljskih situacija prestao zapravo raditi na projektu, ali su projekt nastavile kolegice iz njegove škole i to na veoma uspješan način. Velik dio projekta, kao što vidite na slajdu, bio je realiziran kao izvan učionička terenska nastava. Projekti iz povijesti, ali i tako isto iz geografije, mislim da ih je upravo dobro realizirati na taj način. Na slici koja se nalazi skroz lijevo, vidimo kako smo organizirali
vođenje, odnosno etape toga projekta, kako smo organizirali stranice i podstranice. Ja osobno volim sudjelovati u projektima koji su organizirani, sistematični i gdje zapravo se točno zna kako i što se u kojem trenutku treba raditi. Pa smo tako nastojali i mi kronološki organizirati ovaj projekt, što znači da smo aktivnosti provodili po mjesecima. Već prve aktivnosti su bile u rujnu 2018. Znači odmah s početkom nastavne školske godine organizirali smo stranice, predstavili smo škole partnere, posvetili smo određenu aktivnost za pitanja sigurnosti na internetu, koje su veoma važna i koje trebaju biti prisutna kroz svaki projekt. I organizirali smo već izbor našega logotipa. Gore desno vidimo da smo organizirali glasovanje već kao prvu suradničku aktivnost koristeći digitalni alat Trisider, dok smo sve ove pristigle logotipe onda prikazali i u jednom kratkom animoto videu. Na kraju rujna mjeseca stvorili smo i timove u školi. Dakle, svaka škola je imala nekoliko timova koji su onda između sebe podijelili zadatke, prvenstveno zadatke koji su trebali biti realizirani kroz sljedeći, dakle, listopad ili studeni mjesec. To su bili zadaci posjete određenim ili arheološkim lokalitetima ili ukoliko oni nisu u našoj blizini, posjete muzejima koji čuvaju ostatke različitih arheoloških nalaza. Mi smo također u školi organizirali nekoliko timova. Učenici redovne nastave povijesti petih razreda već tradicionalno te godine su posjetili muzej krapinskih neandertalaca. To je terenska nastava koju doista tradicionalno organiziramo u školi još od starog postava muzeja svake godine, osim eto ove godine kad su okolnosti bile takve da tu terensku nastavu nismo mogli organizirati. Drugi tim učenika posjetio je Špilju Vindiju koja se nalazi nama u blizini, u Donjoj Voći i koja je meni osobno uvijek neiscrpan izvor za istraživanje s učenicima iz godine u godinu. Drugi tim posjetio je Mačkovu špilju, također arheološki lokalitet u našoj blizini, te nakon toga su rezultate posjete tim arheološkim lokalitetima učenici onda oblikovali u različite prezentacije i postere. Naročito im je bilo zanimljivo pitanje izumrlih životinja o kojima su čuli u prilikom posjeta Špilji Vindi. To vidimo ovdje na ovoj sličici sa ovim medvjedićem, gdje su onda napravili o tim izumrlim životinjama i jednu prezentaciju. Aktivnost koju smo također provodili tijekom listopada je bila aktivnost obilježavanja Dana arheologije. Dan arheologije s učenicima obilježavam unatrag nekoliko godina i to nam je veoma zanimljivo, jer mogu reći da učenici te dobi doista vole arheologiju i rad arheologa.
Taj datum smo obilježili na način da smo organizirali terensku nastavu u suradnji sa našim gradskim muzejom, pa smo prvo posjetili gradski arheološki lokalitet koji se zove Stari grad Ivanec pod stručnim vodstvom tadašnje kustosice muzeja koja je ujedno i arheologinja. Rad smo potom nastavili u muzeju gdje nam je arheologinja Ivančica pripremila kratko izlaganje, predavanje o tome što je to arheologija i kako izgleda posao arheologa, te nas je upoznala sa veoma zanimljivim alatom kojima se arheolozi koriste. Potom je uslijedila i radionica, ovo što vidite na slajdovima gdje piše radionica i arheološki dnevnik, to su u biti prezentacije učenika koje su oni izradili nakon te aktivnosti. Radionica je bila organizirana na način da su učenici dobili neke arheološke nalaze sa gradskog lokaliteta, pa su ih trebali prepoznati, a potom su bili i oni sami mali arheolozi, gdje smo arheologinja Ivančica i ja kreirale jedan arheološki dnevnik po uzoru na prave arheološke dnevnike arheologa i oni su kao mali arheolozi vodili taj arheološki dnevnik, opisali su svoj nalaz, vrijeme kako je bilo u vrijeme kada je nalaz pronađen, gdje je nalaz pronađen i potom su ga i ukratko i skicirali. Moram reći da taj arheološki dnevnik koristimo i dalje za naše aktivnosti. Nakon provedenih aktivnosti gdje smo još napravili i intervju sa arheologinjom, intervju je bio preveden na engleski jezik i stavljen na stranice projekta. Izradili smo dakle i prezentacije i postere i različite videe. Kao što možete vidjeti na sličicama desno, mi smo u sklopu onda i redovne nastave pokazali naše aktivnosti. Znači, što smo dodatno radili? Učenici vole predstaviti svoj dodatni rad, svoje istraživanja i u razredu. Znači, a uvijek se može pronaći nekakvih 10 minuta vremena da se te aktivnosti pokažu i ostalim učenicima iz razreda. Na ovoj poveznici nalazi se jedan video koji je nastao upravo nakon ove terenske nastave, pa ću ja kasnije u četu staviti poveznicu, ako neko želi, može i pogledati ga. Kroz ovaj projekt ostvarili smo puno suradničkih aktivnosti, od različitih igara, slaganja pazli koje su prikazivale ili neki arheološki lokalitet ili neki arheološki zanimljiv nalaz. Kreirali smo kvizove, igre vješala koristeći Learning Apps i druge alate. Dolje, lijevo na slajdu vidite da smo kreirali i jednu interaktivnu mapu koristeći ThinkLink na koju smo stavili lokalitete prapovijesne i klikom na ove točkice svaki je lokalitet bio ukratko i opisan, stavljena je slika s tog lokaliteta ili neki nalaz. Zanimljivo je bilo da nam se u projektu veoma aktivno priključila i škola iz Baleara i gore vidite ovu naslovnicu YouTube videa gdje su nas oni naučili kako izraditi jednu prapovijesnu pračku, u biti to je
prapovijesna pračka za vitlanje, kakva se koristila u prapovijesnom razdoblju na tome području. Rudarska škola iz Varaždina koja se priključila projektu kreirala je prapovijesni Facebook. Dakle, u projektu su bili uključeni i učenici razredne nastave i predmetne nastave i učenici iz srednjih škola, tako da je zapravo raspon godina bio doista širok. Aktivnost koju smo provodili tijekom prosinca i koja nam je bila izuzetno zanimljiva je ta da smo izrađivali prapovijesne čestitke i prapovijesne ukrase. I tu doista mogu reći da je mašta učenika neiscrpna i ja sam sama bila iznenađena kako su imali kreativne i zanimljive ideje kada su na čestitkama koje su crtali, prikazali, kao što vidimo, pračovjeka koji nosi ovdje jelku u svoju špilju ili je ukrašava sa nekakvim kostima, izrađuje nekakav opet od kamena i kosti u prapovijesni poklon ili radi Snjegovića koji u ruci drži kamenu toljagu. Te čestitke smo i napisali doista svim projektnim partnerima, poslali ih poštom i bili smo jako sretni kada smo i sami primili velik broj takvih kreativnih čestitki kojima smo onda ukrasili predvorje naše škole i gdje su i ostali učenici i djelatnici mogli vidjeti kako se neki blagdani slave, kako su se slavili u prapovijesti. Nadalje, rezultat projekta bio je stvaranje jedne suradničke prezentacije. Pri tome smo koristili Google prezentacije, ali prije toga smo zapravo nastojali i sami istražiti radove naših projektnih partnera. Rekla sam na početku, veoma zanimljivi su nam bili lokaliteti u Gruziji, pa su naše učenice dodatno posvetile vrijeme dodatnom istraživanju arheološkog lokaliteta Dmanisi, gdje su pronađeni kosti pračovjeka koje vidimo prema ovom posteru imaju i svoje nazive. One su, znači učenice iz naše škole su pogledale njihove rezultate rada, njihov poster, njihove tekstove, dodatno su istraživale na internetu i rezultat toga je bila jedna prezentacija. Također nam je veoma zanimljivo su bili rezultati istraživanja arheološkog lokaliteta u Srbiji, Vinča ili Viminacijum, gdje se nalazi zapravo u gotovo u potpunosti sačuvan kostur jednog mamuta kojeg su škola partneri Srbije, evo ga vidimo, prikazali na ovoj genijale prezentaciji. Također i ove figure iz Viminacijuma i iz Lepenskog vira. Škola s kojom je projekt osnovan napravila je jedan izuzetno zanimljiv video koji se nalazi na poveznici dolje desno. Oni su naime posjetili prapovijesnu špilju Cave ili Chave, francuski nisam sigurna kako se čita, koja je poznata po veoma dobro očuvanim špiljskim crtežima i prikazima konja. I taj video koji traje nekih 6 minuta doista se može iskoristiti uvijek u nastavi povijesti kada obrađujemo prapovijest, pa preporučam
da ga i pogledate. I odličan je primjer kako zapravo arheološki lokaliteti, muzeji mogu dobro surađivati s učenicima i odličan je primjer te eksperimentalne arheologije. Kao što sam spomenula, konačni rezultat je ta e-knjiga u kojoj su suradnici na Google prezentaciju stavljali sve svoje aktivnosti i rezultate rada i ona je veoma opsežna, ima preko 100 stranica. Također ću staviti poveznicu pa je možete pogledati. Diseminaciju smo provodili koristeći Linoid ploču gdje su i učenici i učitelji pisali svoje dojmove o projektu, što su novoga naučili i što im je bilo zanimljivo, a pardon, rekla sam, evaluaciju sam mislila, a diseminaciju smo provodili također veoma opsežno i o projektu smo izvijestili znači i na mrežnim stranicama škole. Dojmovi su bili doista pozitivni. Pojedini partneri su koristili i blog gdje su pratili etape projekta. Lokalne novine i portali također su izvještavali o tome što radimo. Vidimo da su kolegice aktivnosti objavljivale i na Twitteru i da su gostovale i na radiju gdje su pričale o našem e-twinning projektu. A sve to dakako i evaluacije i diseminacije su veoma bitne u konačnici kada radimo prijavu za oznaku kvalitete. Drugi projekt je projekt koji je tematski vezan za muzeje. Ja općenito u svom radu puno volim suradnju s muzejima i uvijek ju zapravo koristim, tako da se onda logično i uključujem često u e-twinning projekte koji se bave temom muzeja. Mi smo u tom projektu stvarali jednu interaktivnu i suradničku kartu koristeći digitalni alat Tour Builder, što vidite prikazano gore na slajdu, i osobno volim koristiti Tour Builder, a to je vjerojatno zbog toga što mi je i drugi predmet geografija, volim aktivnosti na karti. Naravno, mi smo na tu suradničku kartu unijeli dva naša muzeja. Gore vidimo da je to muzej krapinskih neandertalaca, a na sličici dolje vidimo da smo unijeli podatke o našem gradskom muzeju, to je Muzej planinarstva Ivanec, i aktivnosti koje smo provodili u tim muzejima, slike prikaze radionica ili posjeta, znači smo video zapisi koji su nastali, smo onda stavili na tu interaktivnu kartu. Nakon posjeta muzejima učenici sami su kreirali i određena pitanja na engleskom jeziku o svojim muzejima i ta pitanja su nam onda poslužila za izradu nekoliko kvizova Milijunaš. Vjerujem da smo svi upoznati s kvizom Milijunaš i koristili smo znači digitalni alat Learning Apps. Paralelno se vodio i blog ovoga projekta i naravno Facebook grupa također je bila veoma aktivna. Ono što bih isto tako željela napomenuti da sam taj projekt vodila
paralelno i sa školskim projektom, dugogodišnjim projektom Moj grad u muzeju, gdje zapravo nastojimo nekako popularizirati naš gradski muzej koji je to tek nedavno osnovan, još u stvari nije pravi muzej, pa mi kroz taj projekt osmišljavamo neke aktivnosti za Muzej planinarstva Ivanec. Javili smo se prošle godine i na natječaj Ministarstva znanosti i obrazovanja, gdje smo dobili i određena sredstva kako bi dalje provodili taj projekt, iako sredstva još uvijek malo čekaju jer nismo u mogućnosti odlaziti u muzej trenutno, ali nadam se da će i to biti uskoro moguće. U tom taj projekt smo nastavili provoditi i kada je nastupila nastava na daljinu proljeće prošle godine, uspješno smo ga dakle priveli kraju, pa smo u svibnju 2020. proveli zapravo dvije jako dobre aktivnosti. Tako smo najprije obilježili Dan povijesti, Kliofest 2020. To je manifestacija u kojoj mi kao škola, kao povjesničari sudjelujemo od početka, osmišljavamo aktivnosti u našem gradu, u našoj školi. I drugu aktivnost koju smo proveli u svibnju, točnije 18. svibnja, bio je obilježavanje prigodnog datuma, to je Međunarodni dan muzeja kojeg isto tako uvijek kao točka na i obilježavamo nakon cijele nastavne godine i brojnih posjeta muzejima. Kliofest smo obilježili na način da nam je tema bila naša planina Ivanščica uz koju eto rastemo i živimo, i u sigurnosti naših domova učenici su stvarali na tu temu brojne prikaze, crteže ili digitalne prikaze Ivanščice, odnosno muzeja koji je isto tako povezan upravo našoj planini. Sve to predstavili smo u digitalnom katalogu pod nazivom Male ruke o Velikoj Gori, koji je i objavljen onda uz potporu muzeja i grada Ivanca. Dok smo Međunarodni dan muzeja obilježili na način da su učenici izrađivali digitalne postere koristeći Canva ili PictoChart ili neke druge alate za izradu postera, na kojima su onda prikazali naše posjete tijekom godina muzejima, nekakvim izložbama, radionicama na kojima smo sudjelovali. I na kraju, projekti koji su aktualni danas, ima ih više, ali evo ja sam ponovno izdvojila projekt koji je odličan za učenike petih razreda jer prati kurikulum povijesti u petom razredu, to su metalci u prapovijesti, dok je za učenike šestih razreda evo ga projekt koji govori o dvorcima i utvrdama, gdje smo se nekako više usmjerili na dvorac Trakošćan, dok projekt Žene koje su mijenjale svijet je jedna neiscrpna tema, isto tako implementirana u nastavu povijesti, pa smo tako nedavno malo istraživali tko je bila kraljica Jelena, ili u šestim razredima, dakle, ili su učenici osmih razreda istraživali dodatno žene znanstvenice, kulturne djelatnice između dva svjetska rata. Posljednji projekt koji sam ovdje stavila, projekt koji govori o važnosti zaštite kulturne baštine zbog opasnosti
od stradanja i u taj projekt polako se onda uključuju i učenici petih razreda, vidimo gdje su prikazali stradanje Partenona. Moram napomenuti kako dakle, smo prvo obrazovno razdoblje do 12. mjeseca radili kao škola u B modelu, dok smo od 12. mjeseca bili u C modelu i početkom drugog obrazovnog razdoblja, tako da apsolutno sve aktivnosti provodimo na Teams, platformi Teams. I ovdje sam stavila kako sam ja kreirala, dakle, grupe, razredne grupe u koje su uključeni učenici koji rade na e-twinning projektima i tu razmjenjujemo zapravo nekakve ideje, postavljamo zadatke, aktivnosti. Evo posljednja aktivnost koju smo radili bilo je obilježavanje dana sigurnijeg interneta gdje su se učenici uključili i evo ga, rješavali su igricu Dabrica Darka, nakon koje su ponosno dobili ovakve diplome i ja sam još isti dan na večer te sve diplome onda oblikovala u Book Creatoru u jednu digitalnu knjigu gdje smo željeli reći ponovno da je učenje o e-sigurnosti važno i za e-twinning projekte, ali i za nastavu povijesti. I na kraju što reći, vidimo se u nekom zajedničkom povijesnom projektu. Pozdrav! Što drugo reći nego bravo, čestitam, fascinirali ste me svim ovim, ne samo mene, nego sigurna sam i naše sudionike, kolegice i kolege, sa ovim projektnim idejama, s ovim vrlo, vrlo zanimljivim pojmovima. Evo, ja sam si čak i zapisala prapovijesni Facebook, eksperimentalna arheologija. Sigurna sam da ćemo imati puno prostora još naučiti. Hvala još jedan put, pozivam vas, molim vas, ostanite do kraja, imamo nekoliko pitanja za vas. Žurila sam se, toliko je toga bilo, a ono malo mi je nekad jezik bio brži, ali... Izvrsno, izvrsno. Nadam se sve je bilo više nego uspješno. Hvala. Idemo sad poslušati, vidimo se poslije, idemo sad poslušati kolegicu Maju. Kako će Maja predstaviti, kako će kolegica Maja predstaviti svoje projekte u nastavi geografije i u nastavi povijesti. Kolegice Majo, izvolite. Pozdrav svima. Evo još samo. Hvala. Molim vas. Pozdrav svima, dragi e-twineri. Nakon ovog izuzetno zanimljivog predavanja kolegice Suzane, došao red i na mene. Molim vas još samo da kameru uključi. Aha, nije uključena kamera. Ok, da li sad se vidimo? Meni je pisalo na svom da kamera videu. Uključena. Aha, desno na svom videu, samo gdje se vidite, samo stisnete još start sharing na tom videu. Aha, ok, ispričavam se. Dobro, evo sad se nadam da se vidimo. Znači, ja ću danas zapravo predstaviti projekte koje mi u našoj gimnaziji radimo, ne samo ja, nego i ostali kolege iz našeg aktiva, tu pogotovo moram reći da se oslanjam na jednu kolegicu Martan i kolegu Treščica koji su zapravo sa mnom u našoj geografskoj grupi. Sve što radimo, radimo zapravo ciljem da nastava povijesti geografije bude što interesantnija učenicima, odnosno da učenici, da ih što više motiviramo. Ono što je najveći problem kod nas u srednjoj školi, a govorim to iz iskustva jer sam radila 8 godina u osnovnoj školi. U osnovnoj školi su učenici puno više motivirani za geografiju i povijest. I kad sam ja došla raditi u gimnaziju Fran Galović u Koprivnica, mene zapravo na neki način iznenadilo ta nemotivacija za geografiju i povijest. Znači, učenici u srednjoj školi, nadam se da ima kolega koji će se složiti sa mnom, koji imaju iste iskustva,
nisu zainteresirani za geografiju i povijest kao što su bile osnovne školi u smislu da rade projekte u kojima zapravo ne vide korist. A moram reći da korist gimnazijalci u projektima vide isključivo, barem moji gimnazijalci, u putovanjima. Znači njih ne zanimaju natjecanja koja naravno da postoje dalje u našoj školi, ali oni prvenstveno nas motiviraju za projekte unutar kojih nadam se da ćemo im omogućiti i već smo im omogućili neka putovanja i druženja. Tako da smo se mi zapravo usmjerili na takvu vrstu aktivnosti. Aktivnosti, odnosno projekte koje ću vam danas predstaviti su neki od Erasmus projekata koji se provode u našoj školi. Konkretno, geografska povijesna grupa je uključena u tri od šest, nadam se da nisam izostavila koji je Erasmus projekt. Uglavnom, poprilično smo aktivna Erasmus škola. Evo, moramo se pohvaliti da smo i neki dan, zahvaljujući našim kolegicama, dobili Erasmus akreditaciju. A projekti koje ću vam danas spomenuti su zapravo projektne aktivnosti unutar, koje su i e-twinning projekti unutar naših triju Erasmus projekata iz geografije povijesti koje trenutno provodimo. Kad u jednom od njih, ovaj srednji umbrella projekt Erasmus K2 projekt, je projekt u kojem smo koordinatori. I jako nam je važno kad smo koordinatori, imamo tu mogućnost biranja projektnih partnera. Mi se uvijek konzultiramo s našim učenicima, odnosno slušamo neke njihove želje i željice gdje bi oni htjeli putovati i naravno da su oni najviše zainteresirani za neke malo egzotičnije destinacije. Tako da, evo, moram izdvojiti da su naši učenici već dva puta bili na Kanarskim otocima u sklopu prvog projekta Loresu. Bili su na kanarskom otoku Fuerteventuri, u sklopu projekta Umbrella bili su na Gran Canaria. Tu imamo partnera iz Madeire, nažalost ova pandemija nas je spriječila. Trebali smo zadnju mobilnost u sklopu Loresu projekta ići na Madeiru i sad nažalost ništa od toga. Ali na sreću partneri iz Madeire su još u dva Erasmus projekta sa našom školom. Konkretno sa našim geografskim There is no plan B i još jednim projektom, tako da se nadamo da će naši učenici posjetiti Madeiru. Kod tih partnera još bih samo izdvojila ono što je zapravo možda i najinteresantnije našim učenicima koji se bore, koji usvajaju, stalno prikupljaju bodove, jer mi imamo sistem bodovanja i onda po kriteriju najmarljivijih u našim projektima oni biraju kamo žele ići. Uglavnom, nekako trenutno najatraktivnija mobilnost mi se čini da je to srednja vojna škola u Rumunjskoj. Znači, svi žele, pogotovo naši učenici muškog spola, žele vidjeti kako je to biti u vojnom internatu i osjetiti tih tjedan dana tog vojničkog režima. Uglavnom, ta tri projekta koje su Erasmus projekti koje provodimo, jedan privodimo kraju, Loresu, tu smo istraživali kulturnu baštinu našeg kraja, dok su Umbrella i There is no planet B Erasmus K2 projekti koji imaju naglasak na klimatske promjene, na obnovljive izvore energije, na kretanje bez automobila i ostalo. Evo, sad ću ja krenuti konkretno sa predstavljanjem naših projektnih aktivnosti. Nadam se da će vam neke od njih poslužiti kao ideje za vaše projekte. Možda smo i nekoga kopirali, nisam sigurna, uglavnom sad ću vam predstaviti ono što mi radimo. U sklopu Loresu projekta, znači Erasmus plus projekta, mi smo osmislili projektnu aktivnost kroz grad. Učenici su zajedno s nama, voditeljima geografske grupe, imali terensku nastavu, odnosno imali su stručno vođenje po gradu, proučavali su
ne znam da li znate, uglavnom Koprivnica ima renesansni tlocrt grada i možda vidite, sačuvana je, zna se točno ta njezina, ta zvijezdasta struktura. Naravno da ona danas nije u cijelosti sačuvana i tim više je bio izazov za nas proučiti gdje je danas koji dio grada. Tako da smo na terenu zapravo proučavali staru renesansnu kaproncu, kako se Koprivnica nekad zvala. Nakon toga učenici su, i to je bilo u okviru nastave povijesti, dobili zaduženja da prouče ulice koje su u samoj gradskoj jezgri, njihovu dataciju, podrijetlo imena, da proučavaju u sklopu geografije su morali proučiti kakva je ta ulica danas, znači da li ima biciklističku stazu, nema, koliko kuća prema njihovoj procjeni je napušteno, koliko je kuća u, ajmo reći, upotrebi i znači oni su s povijesnog geografskog aspekta opisali te ulice i njihov opis smo mi zapravo pretvorili u QR kodove. Kao što vidite, ovo je slika s našeg hodnika na drugom katu gdje mi imamo ovu kartu stare kapronce. Unutar obrisa samog starog grada imamo QR kodove i naravno legendu, tako da učenici prilikom prolaska kroz taj dio škole aktiviraju svoje mobitele, odnosno čitače QR kodova i mogu saznati o toj ulici na koju kliknu, odnosno koju istražuju. Evo, to je jedna dosta i dobra ideja koja je zapravo uključila i geografiju i povijest i to je nešto što i dalje radimo u nastavi s učenicima, odnosno oni moraju s geografsko-povijesnog aspekta istraživati našu Koprivnicu i naše ulice. Drugi projekt koji ja provodim u svojim četvrtim razredima je nešto što sam provodila već i u osnovnoj školi, ali sad smo to digli na malo viši nivo. Nazvala sam to 20. stoljeće u mom domu. Naime, učenici za geografiju i povijest nisu motivirani ukoliko ne vide neku korist u smislu putovanja ili da im je jako, jako zanimljivo. 20. stoljeće u mom domu je zapravo naš projekt koji planiramo proširiti u e-twinning projekt i jednog dana ga uključiti u Erasmus. Je projekt u kojem učenici donose minimalno 5 predmeta u školu, donose minimalno 5 predmeta iz 20. stoljeća koji što stariji to bolji, koji pronađu doma. Na satu prezentiraju te predmete i to bude stvarno zanimljivo. Stvarno učimo puno, naučili smo u ovih 2 mjeseca puno toga. Vidjeli smo predmete koje mnogi od nas nikada u životu nisu vidjeli. Nakon prezentacije učenici meni šalju slike tih svojih predmeta. Moraju napisati o kojem predmetu je riječ, odnosno koja je svrha, to jest namjena bila tog predmeta i njegova datacija. Mnogi učenici imaju problema upravo s ovim posljednjim, da se njihovi ukućani ne znaju, znaju da je to staro, ali ne znaju koliko je staro. Uglavnom, jedna aktivnost kojom učenike maturante, koji uglavnom ne idu na maturu iz povijesti ili geografije, pa nisu toliko zainteresirani više, kojima smo ih zapravo održali budnima do kraja godine. Jer kao što znaju kolege koji rade u gimnaziji, u općoj gimnaziji, mi se družimo na satu povijesti čak 3 sata tjedno. I sad si zamislite 3 sata tjedno sa učenicima koje povijest ne zanima, ne idu na maturu iz povijesti, a ono, meni je cilj da ih zapravo zainteresiram i da oni ovoga, da im nešto ostane od te povijesti, osim prvog i drugog svjetskog rata. Evo, to je neka aktivnost koja se pokazala kao izuzetno dobra. Mi to mislimo, naravno, na kraju godine ćemo sve objediniti radove u digitalnoj knjizi. I učenici se već sad vesele da vide svoje predmete na kraju godine i tako ćemo mi završiti povijest 20. stoljeća
i njihovo srednjoškolsko obrazovanje iz povijesti. Evo jedna ideja, možda će vam koristiti. Onda imam jedan projekt koji provodimo u sklopu sata geografije u prvom razredu. Naime, mnogi učenici znamo da ne vole baš kartu, vele, a meni karta ne ide i tako to. Mnogi ne vole se baviti povijesti toponima, tako da smo mi htjeli opet uključiti geografiju i povijest i u okviru sata geografije profesor Treštić i ja zapravo zadajemo učenicima da istraže neke povijesne ličnosti po kojima se nazivaju gradovi, sela, uglavnom geografske nazive na karti, neki geografski nazivi na karti, odnosno toponimi. Učenici su uglavnom radili svoje plakatiće u padletima i onda su to prezentirali. Njihova obaveza je bila da, znači, ukratko napišu ko je bio ta osoba, povijesni značaj osobe, da pronađu koji se toponimi nazvani po njemu, odnosno što se sve na geografskim kartama može nazvati po njihovim prezimenima, i moraju staviti naravno lokaciju tih toponima, odnosno staviti isječak karte sa tim toponimima. To je onak jedna nepretjerano zahtjevna, ali poprilično zanimljiva aktivnost za učenike, također preporučam. Onda dolazimo do jednog projekta koji nam je u sklopu, koji smo digli kao e-twinning projekt, možete ga pronaći kao pučka meteorologija, i koji je u sklopu sastavni dio jedna projektna aktivnost u sklopu Umbrella projekta kojem smo mi koordinatori. To je malo opsežnija projektna aktivnost u kojoj smo prvi korak je bio da učenici istražuju u literaturi, znači neke pučke izreke koje i neke događaje koje vežemo uz našu Podravinu i hrvatsku povijest, znači neke lokalne i na nacionalnoj osnovi izreke vezane uz meteorologiju i predviđanje vremena. Jedan dio učenika je sa mnom išao u knjižnicu gdje smo se bavili literaturom, drugi dio učenika je to istraživao kod svojih ukućana, znači kod svojih baka, prabaka, pradjedova. Ispitivali su kako su oni nekad prije svih tih modernih tehnologija koje imamo danas i naši meteorolozi imaju, kako su oni predviđali vrijeme. Znamo da je predviđanje vremena nekad bilo pogotovo važno kad se je glavnina ljudi se bavila primarnim djelatnostima. Nakon toga imali smo prezentiranje radova, znači intervjua i radova u knjižnici. I to je zapravo poslužilo trećoj grupi učenika kao baza za stvaranje digitalnih stripova. Znači, zadnji, posljednji korak je i bio izrada digitalnih stripova, za to smo imali radionice koje je imala profesorica iz informatike. Konkretno radi se o digitalnom alatu Pixtonu i učenici su morali osmisliti neki kraći stripić i u njega uključiti neku pučku izreku ili nešto što su iz intervjua sa starijima saznali. Posljednji korak je, kao što vidite, ti stripovi su na engleskom, znači mi smo ih preveli i bit će objavljeni kad svi partneri iz Umbrella projekta naprave stripiće, bit će opet objavljeni u jednoj objedinjenoj knjizi i prezentirani na našoj posljednjoj mobilnosti. Ono što još mi radimo da bismo zadržali motivaciju učenika i taj interes za naše predmete, jer rekla sam, uglavnom naši učenici ne studiraju geografiju, povijest, zapravo to su jako rijetki, uglavnom ne idu na maturu, znači motivacija je nije baš na nekom nivou, ali ono što moram reći, bilo da su članovi naše geografske grupe ili ne, učenici naše škole su izrazito zainteresirani za kvizove, tako da mi već unazad, sigurno 5 godina,
naš geografsko-povijesni tim izrađuje, geografsko, priređuje geografsko-povijesni kviz. Prozvali smo GFG kviz po našoj školi i svake godine zapravo imamo sve više problema jer učenici sve više grupa se prijavljaju. Kviz je organiziran kao pub kviz. Imamo dva ili tri kola i obično je finale za dan škole. Znači, ono što je super da se učenici, kako bi bili što uspješniji u tom kvizu, zapravo udružuju i najbolje su uvijek kombinacije se pokazale kad su učenici različitih razreda, odnosno prvi, drugi, treći razred, četvrti pomiješani. Tako da to je jedna aktivnost koja nam izrazito nedostaje, naravno uz mobilnosti koje sad ne možemo provoditi. I moram reći da gotovo nema dana kad nas učenici ne pitaju kad ćemo imati kviz. Svi se nadamo da će ova situacija izvanredna u kojoj smo već godinu dana što prije prestati i da ovoga mi možemo održati nešto što izrazito veseli i nas profesore, ali i učenike. Učenici dobivaju simbolične nagrade. Ako se pitate što je nagrada, nagrada je simbolična, to je naš kipić koji sam zaboravila poslikati za vas, GFG kviz kipić i čokolade. Znači za taj kipić i čokolade učenici su izrazito zainteresirani. Ono što naši učenici, 60-ak učenika geografske grupe koju imamo, najviše vole i cijene, to su terenske nastave koje organiziramo za njih. Znači učenici su to koji vole putovati i koji stalno traže neki moving, stalno traže da ih negdje vodimo. Tako da smo mi jako motivirani i ovoga trudimo se udovoljiti svim njihovim željama. Jedne godine su nam predložili zašto ne bi mi išli, odnosno organizirali kestenjadu, tako da je kestenjada nešto što je, ajmo reći, novijeg datuma u našoj geografskoj grupi i to je super koliko oni veliki, odrasli vole se družiti. Koliko oni uživaju, znači učenici, već i neki punoljetni uživaju igrajući neke društvene igre s profesorima. To je ono što recimo mi u srednjoj školi možda nemamo toliko, a to je da u osnovnoj školi, sjećam se, bili smo puno bliski s učenicima, odnosno znali smo puno više o njima. A sad učenici u srednjoj školi nemaju potrebe možda toliko biti bliski s profesorima, ali opet takve aktivnosti, terenske nastave, kestenjade, putovanja su mjesta gdje oni stvarno uživaju. Bilo kiša, bilo snijeg, mi smo svake godine išli na terensku nastavu. Ove godine nadamo se da ćemo uspjeti nešto. Još evo pri kraju rekla bi jedna aktivnost koja nam je samo dvije godine stara, a to je da smo mi pokrenuli suradnju sa lokalnim aeroklubom. I njih smo zapravo uključili u jednu projektnu aktivnost koja se naziva Geografija iz zraka. To je isto u sklopu Erasmus projekta. Znači, naš bivši učenik škole, Ninoslav, sad znači, jedan od voditelja lokalnog aerokluba, poučava učenike o svemu što je potrebno jednom pilotu da zna, znači vezano uz vremenske prilike, proučava oblake, ostale klimatske elemente, tako da imamo tu jednu edukaciju najprije s njim. Nakon toga naši učenici, kao što vidite dolje desno, vrlo zadovoljni ulaze u aviončiće i oni koji žele lete, naravno sve popraćeno i ponekim roštiljem, druženjem na otvorenom i nekim igrama. Evo, to je nešto što planiramo i sad u petom mjesecu, druženje na otvorenom, nadam se da nam niko neće ovoga dati crveno svjetlo. I to je aktivnost koju učenici izrazito traže. I ono što još mi volimo i naši učenici vole putovati, ako ne fizički, barem u mislima, tako da
izuzev ove godine, svake godine pozivamo nekoliko, 5-6 predavača koji nam pričaju o svojim putovanjima, odnosno za njih organiziramo za naše učenike putopisna predavanja. Još su mnogi projekti koje mi provodimo, ali sad mislim da smo već svi pomalo umorni i ne bi vas htjela zamarati s time. To će biti možda tema za neko buduće druženje. Samo bi još htjela zaključiti da stvarno znam kako je kolegama u srednjim školama, mi koji radimo, teško motivirati i znam koliko trebamo puno više uložiti truda da bi dobili, znači, interes učenika i prema našim predmetima. Zato ako možete, dragi kolege, uključite učenike što više u Erasmus projekte, jer evo naši učenici, kaže mi jedan učenik danas, živim za to, profesorice, da se vidimo na geografskoj grupi. Živim za to da skupljam bodove. Ono što sam zaboravila samo reći, da naši učenici svi skupljaju bodove kroz projektne aktivnosti i onda oni koji su najaktivniji su prvi kod izbora na mobilnost koja se ide. Znači, a putovanje zapravo svakom od njih neki cilj. Evo, to je bilo to od mene. Nadam se da vas nisam previše zadavila. Nadam se da ste dobili možda neku ideju za vaše projekte. Želim vam puno uspjeha u svemu što radite. Želim nam svima da što prije putujemo, jer znamo da smo mi geografi i povjesničari, osobe koje smatraju da je putovanje najbolja investicija. Tako da pozdravljam vas sve iz grada sa srcem i još jednom hvala. Nataša je na početku rekla, odnosno nakon izlaganja kolegice Suzane, izvrsno, bravo, bravo, pa ja se moram isto pridružiti tome i reći i bravo Suzana, bravo Majo, ovo je bilo jako lijepo predavanje i ne samo da je bilo lijepo predavanje, nego ove poveznice koje vidite dolje i Weblinks 3 i Weblinks 4 svjedoče o tome koliko je to bilo truda i koliko je bilo različitih aktivnosti tijekom ovih nekoliko godina koliko je trajalo provođenje svih tih silnih aktivnosti. Ono što je isto tako vidljivo ovdje je da se vidljive utjecaj na nastavu i vidljivo je na koji način je i Twinning i Erasmus u obje ustanove donio promjena i na koji način predmete koji su često nepravedno zapostavljeni satnicom ili nemaju dovoljno nekako mogućnosti istaknuti se uz ostale predmete, ovdje dobivaju još i na važnosti, ali dobivaju i na načinima na koje se može zainteresirati učenike za njih. Hvala vam na predavanju, ali još imamo naravno pitanja i za vas. Možda, Nataša, želiš krenuti s prvim? Može, može. Evo, pozivam kolegice da se uključe i kolegicu Suzanu i kolegicu Maju da se i slikom i mikrofonom uključe, da nam se pridruže. Pa evo, pitanje zapravo mene zanima, slušajući sad ponajprije kolegicu Suzanu, zatim kolegicu Maju, zanima me koliko vam je suradnja s drugim ustanovama olakšala ostvarivanje odgojno-obrazovnih ishoda u nastavi povijesti? Kroz projekte, kroz e-twinning. Pa uveliko, ako tu se mogu nadovezati na suradnju s muzejskim institucijama, onda to su mjesta gdje mi u stvarnosti zapravo vidimo povijest, odnosno prošlost. I ta suradnja je svakako poželjna uvijek u našem radu, ne samo kroz projekte, nego i u redovnoj nastavi. To su, dakle, prvenstveno muzej. Super, super. Da. Evo, ja kao geograf još bih se uključila, osim suradnje sa muzejima i lokalnom zajednicom, mi ostvarujemo i suradnju sa Prirodoslovno-matematičkim fakultetom, konkretno s Odsjekom za klimatologiju, sa DHMZ-om u sklopu našeg projekta Umbrella, znači Državnim hidrometeorološkim zavodom, ali također i sa
osnovnom školom Podravsko sunce sa školom koja se bavi sa učenicima s poteškoćama. Naime, naši učenici, mnogi od njih će studirati na edukacijskom rehabilitacijskom fakultetu, tako da su jednom nam dali ideju da ostvarimo suradnju i sa tom školom, tako da naši učenici, na primjer, imamo aktivnost proučavanje oblaka, znači i ostalih klimatskih elemenata zajedno sa učenicima s poteškoćama. Mislim da je to jako dobra stvar, korisna za sve nas. Spomenula sam i lokalni aeroklub, tako da to je onak nešto što je učenicima dosta zanimljivo. Ako mogu samo još kolegicu Majicu moliti da uključi svoju kameru, ali ja imam jedno pitanje, još jedno dodatno pitanje. Uvijek mi je drago vidjeti kako kolege međusobno surađuju u školama. Jasno je da kolege koji predaju strane jezike surađuju zajedno, matematičara uvijek ima, hrvatski jezik ima veliku satnicu. Mene zanima kako vi ostvarujete u svakoj svojoj ustanovi sa ostalim kolegama u svojoj ustanovi suradnju i što je to najčešće? Oprostite, nisam ovo zadnje čula, malo je šuškalo. Tko je najčešće, koje područje ili tko je najčešće kolega, kolegica koja surađuje s vama? Pa ja mogu reći da predmeti povijesti i geografije, mi smo nekak, ono, mogu reći, uvijek smo inicijatori nekakvih i aktivnosti i terena i nekakvih događanja. I onda prvo suradnike pronalazimo kod učitelja hrvatskog jezika, knjižničari, povezujemo se evo i s kemičarima, ovisi već kakva je tema. Ali uvijek ima ljudi koji se uključuju, ovisi kakva je tema. Ne znam, ako je neka tema vezana za obilježavanje dana sjećanja na žrtve holokausta ili sjećanje na Vukovar 1991. onda prema tome se obilježavaju ti datumi i ljudi se uključuju onda u aktivnosti. Ali uvijek je tu neko ko je inicijator, pa ovoga malo to pokrene, pa treba to onda i osmisliti, treba doći neka ideja i onda se u biti lako uključuju i drugi ljudi, odnosno učitelji. Da, slažem se s kolegicom Suzanom. Ja bih samo još rekla možda za motivaciju onim kolegama koji nisu sigurni da li se uključiti u Erasmus projekt. Ja moram reći da moj nivo engleskog jezika je bio puno niži nego što je danas. Imala sam taj nekakvi otpor dosta dugo vremena. Gledala sam samo partnera na e-twinning projektima iz Hrvatske, ali evo, malo po malo zapravo uključila sam se u Erasmus i danas se ne mogu zamisliti bez nekog Erasmus projekta, tako da je meni posebno važna suradnja sa kolegicama koje čiji nivo engleskog je puno viši. Tu imam sreću da kolegica geografija iz geografije povijesti odlično govori engleski, tako da mi ona cijeli projekt koji smo zajedno napisali prevela. Znači, meni je jako važna suradnja sa profesorima engleskog ili kolegicom koja mi je desna ruka. I jako smatram da je danas važno biti dobar, odnosno na relativno dobrom određenom nivou iz informatike, tako da uvijek imam u projektima, znači gledam one projekte koje ja pišem da to bude profesor informatike, tako da imamo radionice za učenike, za one koji nisu vješti tim alatima i da onda napravimo zajedno neki proizvod. Hvala vam lijepo na vašim odgovorima. Evo, vrijeme nam je polako isteklo za današnje druženje, a i ne sumnjam, gledajući vaše profile i profile vaših stranica škole, vidi se da postoje brojni kolege koji se uključuju u projekte i koji su možda jedni od naših sljedećih gostiju, da još to i ne znaju.
A što se tiče vas samih, hvala vam još jednom na sudjelovanju, a mi moramo dalje najaviti ostale teme koje nam slijede već za tjedan dana, tu je i Twinning edukacija odraslih, ali prije toga naravno družimo se i sutra, ali ne u, na kavi s Twinning ambasadorima, već u ciklusu i Twinning škole, gdje nas očekuju još dvije prestižne škole. Ono što vas podsjećamo je da uvijek možete pogledati i raspored događanja u organizaciji Agencije za mobilnost i programe EU na Facebook stranici Twinning Hrvatska i tjednim najavama na društvenim mrežama. Osim ovih tema koje vidite sad na ovom slajdu, poznati su vam već naši kontakti, možete se javiti, možete nam pisati, ako jednostavno želite nešto pitati, dobijemo od vas isto tako i komentare nakon samih događanja, ali i uoči. Naravno da je tu i stranica EME za prijavu i stranica i Twinning Hrvatska koju možete uvijek posjetiti. Hvala vam što ste danas bili isto tako s nama i vidimo se na sljedećem drugom. Hvala. Pozdrav. Pozdrav vama. Pozdrav. Pozdrav.